i dobro nam došli. Mi smo učenici 4. osnovne škole iz Brčkog. I ovdje smo kako bismo vas pitali. Da li znate šta je to autizam? Možete li to da objasnite? Sve osobe u ovom kratkom filmu imaju jednu zajedničku stvar. Jednu o kojoj vas oni žele naučiti. Da li znate šta je autizam? Autizam nije samo 2., 4. niti mjesec april. Autizam je svaki dan za nas, 365 dana u godini. Djeca s autizmom nisu dijagnoza, nisu statistički broj, nisu teret društvene zajednici niti sramota roditelja. Oni su zapravo ljubav, snaga, borba, upornost. Autizam, previše ozbiljna riječ za jedan plavi balon sa šarenim puzlama. Da li znate što predstavljaju te puzle? One predstavljaju sreću, tugu, snagu, upornost, a svaka od njih nosi ljubav, pogled, poljubac, zagrljaj. Djeca s autizmom su neprocjenjiva vrijednost. Upotpunite srce i učinite sretnom osobom. Otkako znam za njih, postala sam svjesnija. Naučila sam da uspjeh dolazi nakon mnogo ulaganja, a javnost, oni su malo informisani o autizmu. Često od njih dobiju žaljenje umjesto podrške. Čemu to? I oni su osobe, kao i svi, sposobni su. Kod neke djece postoji izražen talenat za neke aktivnosti, a kod neke i ne. Sva djeca s autizmom se maksimalno trude postići najbolje rezultate. Zamislite se u njihovoj koži, plaćajte zvukove, prenagle pokrete, lupanje potpetica po asfaltu, sve u isto vrijeme. Osjetite neizdrživu etiketu na ovratniku svoje košulje, asimetrično sašiven porub na rukavu koji morate ispraviti. Pokušajte zamisliti ljutnju, bijes, čežnju, želju za ljubavlju, želju za utjehom. Hodate tako kroz svijet, a sad zamislite da ništa ne možete iskazati riječima. Oni trebaju našu podršku, a ne sažaljenje. Autizam nije najveći problem. Problem je način na koji ljudi reaguju na autizam. Jednom kada prihvatite da dijete iz autističnog spektra doživljava svijet oko sebe na sasvim drugačiji način, vi ćete spremni da prihvatite da je njihov pogled čudesniji nego vaš. Za osobe s autizmom komunikacija bez riječi može biti poteškoća. Osobe s autizmom pokazuju ljubav i osjećanja bez riječi na mnoge druge načine. Autizam nije bolest, ne pokušavajte da ga liječite, pokušajte da ga razumijete. Autizam nije bolest nego drugačiji pogled na svijet oko nas. Stalna potreba za etiketiranjem i proglašavanjem nepoželjnim svega onoga što osoba s autizmom čini postaje obraz za doživljavanje i ponašanje drugih osoba prema njima kao manje vrijednim osobama. Time etiketiranje i patologiziranje postaje opasna pretpostavka. Dehumanizacija osoba s autizmom je ono što dovodi do toga da su trajno izdvojene od ostatka društva. Dovodi do toga da se njihova edukacija zapostavlja, ruši im samopouzdanje, maltretiraju se, postaju meta nasilnika i zlostavlja zbog njihove različitosti. Autizam ne dolazi sa instrukcijama. Ima dosta različitih osoba sa autizmom. Zato, prije nego što donesete mišljenje o njima, trebalo bi da barem na sekundu prošetate u svakoj od njihovih cipela. U našim društvima dosta osoba sa autizmom, različitog uzrasta sa različitim problemima. Umjesto da sudimo jedni o drugima, trebalo bi da podržavamo jedni drugi. Sve dok ljudi ne budu u stanju da ustanu u namjeri da pokažu da osobe s autizmom imaju osnovna ljudska prava slobode izražavanja. Osobe s autizmom će zauvijek ostati u sjenci. Porodice će kriti svoj autizam od svojih djece, prijatelja i saradnika. Sve to bez shvatanja da njihovo stanje nije zaista skriveno i sve to bez razumijevanja da tipični ljudi u osnovi znaju da su različiti i da se etiketiraju, bez obzira da li su oni prihvatili tu etiketu ili ne. Ja kažem, birajte etiketu autizma, birajte istinu i birajte realnost. Autizam nije loša riječ. To je neurološka različitost. Osobe s autizmom su davale i daju nevjerovatan doprinos našem društvu. Sanjajte da će jednog dana riječ autizam biti riječ bez ružnog značenja i da će dijete sa autizmom reći ja imam autizam, a da će druga djeca reći super, hajde da se igramo. Uprkos osuđivanjima da su hladne osobe, osobe sa autizmom su veoma osjećajne. Vole dodir, osmijeh, zagrljaj. U
Upoznajte ih pa spoznajte koliko su zaista posebni, zahvalni i kakva genijalnost se krije u njima. Na autizam trebamo da gledamo kao na drugačiju sposobnost, a ne kao na nesposobnost. Pogledajte iza onoga što možda mislite kao ograničenje i ugledat ćete darove koje autizam nosi sa sobom. Mnogo će vremena proći prije nego što veliki broj ljudi shvati da nije problem u dijagnozi, već kako se mi ophodimo prema njoj. Nije dijete autizam, već je dijete, samo drugačije dijete koje je možda teško razumjeti, ali opet moguće razumjeti. Koliko mi nismo u stanju da i razumijemo, to vrlo često govori mnogo više o nama kao ljudima, nego o djeci kao socijalni ćošak nerazumijevanja. Saznajte, obrazujte se, pročitajte nešto na ovo prije nego što uprite prstom i okrenite leđa. Gledaj na autizam kao sposobnost, a ne nesposobnost.